Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Mirjam Petretić i gledate Mrežu danas. Evo koje su vijesti obilježile dan. Rješenja o kreditima, financijskim potporama za stambeno zbrinjavanje te ključeve stanova dobili branitelji iz Krapine. Split domaćin godišnje skupštine Europskog fonda za jugoistočnu Europu, rad usmjeren na pomaganje lokalnim financijskim sektorima. Bol na Braču u lipnju će biti domaćin vrhunskom profesionalnom ženskom tenisu. Od 11.000 branitelja koji još uvijek čekaju na stambeno zbrinjavanje, branitelji iz Krapine mogu odahnuti. Ministar branitelja Tomo Medved uručio je rješenja o kreditima, financijskim potporama za stambeno zbrinjavanje te ključeve stanova hrvatskim braniteljima, ratnim vojnim invalidima iz Domovinskog rata. Zahvalio je svim Zagorcima koji su dali svoj doprinos u obrani i oslobođenju domovine te istaknuo da je stambena skrb branitelja jedan od prioriteta ministarstva. Posjet ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda Krapini počeo je polaganjem vijenca na centralni križ na gradskom groblju Krapina. Nakon polaganja vijenca održana je dodjela ključeva stanova te rješenja o dodjeli stambenih kredita i financijskih potpora za prvu nekretninu. Zadovoljstvo mi je danas ovdje u Krapini što smo uručili, odnosno stambeno zbrinuli 7 obitelji stradalnika Domovinskog rata, dodjelom 4 stana, 2 stambena kredita i jednom financijskom potporu za kupnju prve nekretnine. Ukupno je vrijednost 310 tisuća kuna. Ova dodjela je samo jedan od koraka za osiguravanje normalnog života stradalnika Domovinskog rata. Mi smo u 2017. godini, kako smo i najavili, intenzivirali stambeno zbrinjavanje. Naime, još uvijek u ministarstvu se nalazi preko 11 tisuća zahtjeva na listi prvenstva. Neki datiraju još od vremena 96. godine, odmah nakon Domovinskog rata. U proteklih nekoliko mjeseci stambeno smo zgrinuli na odgovarajući način 350 obitelji. Ministarstvo hrvatskih branitelja podupire i projekt postavljanja spomen obilježja za sve Zagorce poginule u Domovinskom ratu. Lokacija koja je izabrana je Perivo Janka Drašković ovdje ispod Starog grada, koji će se urediti i koji bi trebao postati evo jedna točka gdje će se moći odati poštovanje prema svim poginulim braniteljima s naših područja. Na tome mjesto se već održavaju obilježavanja Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, te će ovo spomen obilježje podići ta događanja na jedan viši nivo. Split je na 2 dana postao europskim financijskim središtem. Ugostio je sudionike godišnje skupštine Europskog fonda za jugoistočnu Europu, koji okuplja sve partnere iz regije jugoistočne Europe i Kavkaza iz 16 zemalja. Rad ovog fonda usmjeren je na pomaganje lokalnim financijskim sektorima u jačanju njihove mogućnosti da osiguraju odgovarajuće održivo financiranje za makro, male i srednje poduzetnike. Europski fond za jugoistočnu Europu, vodeći društveno utjecajni investicijski fond koji osigurava mikrofinanciranje s više od 1 milijardu eura vrijedne imovine, ove se godine sastao u Splitu kako bi naglasio svoju podršku poduzetnicima te snažne mogućnosti kreditiranja malih poduzeća u regijama u kojima posluje. Poziciju Hrvatske unutar fonda i može li se očekivati više investicija u Hrvatsku, prokomentirao je guverner Hrvatske narodne banke Boris Vujčić. Pa ja mislim da može, naravno na odluci je fonda da investira ili koliko može investirati u Hrvatsku. Ono što smo mi radili, a to ću baš pričati i sada na konferenciji, je anketa malih i srednjih poduzeća, jer ovaj fond se prvenstveno bavi malim i srednjim, odnosno čak mikrofinanciranjem. I pitali smo ih kakvi su njihovi problemi u poslovanju, a između ostalog u pristupu financijama. I onda što se pokazuje je da pristup financijama nije jedan od glavnih problema, ali je jedan od problema koji te firme imaju. Međutim, ono što kod tih poduzeća je glavni problem, u principu je nedostatak kolaterala i kapitala. U slučaju stečaja Agrokora, guverner je optimističan kada je u pitanju bankarski sektor. Uz nekoliko pretpostavki koliko bi banke izgubile od svojih potraživanja prema Agrokoru, svi naši stres testovi pokazuju da i u najlošijem scenariju predvidivom bankarski sustav ostaje vrlo stabilan i dalje. Nijedna od sistemskih banaka nije ugrožena. Neke od banaka bi u ovim najgorim scenarijima mogle trebati dodatnu dokapitalizaciju. Ali sustav definitivno ostaje vrlo stabilan.
Bez obzira na restrukturiranje Agrokora, tečaj kune će ostati stabilan, uvjerava guverner HNB-a. Bjelovarčani imaju razloga za veselje. Grad Bjelovar prijavio je u posljednjih nekoliko mjeseci 13 projekata na natječaje nacionalnih fondova. Tri su već odobrena i to ona vrijedna gotovo 1,5 milijuna kuna. Dobre vijesti stigle su u grad Bjelovar. Naime, odobreno je 1,447 milijuna kuna za tri projekta kandidirana na nacionalne fondove. Za sada smo ostvarili jako dobar rezultat. Dakle, prvi projekt koji nam je odobren od strane Ministarstva unutarnjih poslova je projekt izgradnje kružnog toka na južnoj obilaznici. Mi smo od ukupne investicije 1,300 milijuna kuna dobili 930 tisuća kuna sredstava, dakle, iz tog ministarstva. Po prvi put grad se javio i na natječaj iz programa podrške regionalnom razvoju, dodala je zamjenica Novosel. Ostvarili smo dvije potpore, dakle, za dva projekta. Jedan projekt je izgradnja biciklističkog stajališta i igrališta u Gornjim Plavnicama. Projekt je vrijednosti 430 tisuća kuna i mi smo iz EU fonda dobili 200 tisuća kuna. I drugi dio se odnosi na izgradnju fekalne kanalizacije ceste za dvije ulice u Radničkoj naselju faza 6, za koji smo projekt je vrijedan 480 tisuća kuna i za to smo ostvarili 230 tisuća kuna. Taj se projekt sastoji od izgradnje 319 metara fekalne kanalizacije za 25 kućanstava, a u konačnici će pridonijeti stvaranju osnovne komunalne infrastrukture, ujednačavanju komunalnog standarda i povećanju kvalitete življenja. Zahvaljujući odobrenim sredstvima, nastavit će se i radovi na zgradi 5. osnovne škole. Projekt je vrijednosti 250 tisuća kuna i evo, mislimo da smo jako dobro prošli u cijeloj toj priči i da ćemo i ove ostale kandidirane projekte dobiti kako bi mogli nastaviti ulagati u grad Bjelovar. Treba reći kako je grad Bjelovar kao pripadnik treće skupine razvijenosti odobrenim novcem za dva projekta ostvario sufinanciranje u najvećem mogućem iznosu, odnosno 50% od ukupne vrijednosti projekata. Županijski novac i ove su godine dobili poduzetnici, početnici i oni koji se bave tradicijskim djelatnostima i to kroz program potpore osnivanju i razvoju malog gospodarstva na području Splitsko-dalmatinske županije. Ugovori s poduzetnicima potpisani su u središtu županije u Splitu. Jedna je to od ukupno 34 mjere pomoći koje pruža Splitsko-dalmatinska županija poduzetnicima. U vrijednosti 1,350 milijuna kuna, ovu mjeru smo također i protekle tri godine provodili. Do sad smo podijelili gotovo 350, znači, tih poticaja, ukupno iznosu od nekih 4,5 milijuna kuna. Kroz program potpore o osnivanju i razvoju gospodarstva na području Splitsko-dalmatinske županije, onima koji su zadovoljili uvjete natječaja, dodijeljeno je najviše 20 tisuća bespovratnih kuna. Ne radi se o velikom iznosu, no ipak sredstva su značajna za one koji su tek zaplovili u poslovni svijet. Meni je dovoljno za uređenje prostora koliko meni treba, sad zapravo mi je velika stvar kad se sve to uzme u obzir i nije tako malo. Županija ovu mjeru provodi već 4 godine. U tom razdoblju ona se svake godine mijenjala sukladno potrebama poduzetnika. Tako je ove godine odlučeno kako će novac dobiti poduzetnici početnici, a naglasak je stavljen na one koji se bave očuvanjem tradicijskih djelatnosti. Jako je važno, znači, nastaviti tu tradicijsku proizvodnju, jer to je zaista nešto čime se mi možemo ponositi i u kamenarstvu i u nekakvim predmetima od drva i tako dalje. Mjerom se nastoji potaknuti razvoj visokih tehnologija kao značajne gospodarske grane u koju se ulaže sve više nade za oporavak ekonomije. Poticaji, odnosno potpore od strane županije su dobro došle i jako su dobre u poticanju početnika, odnosno startupova, to jest početničke tvrtke u raznim područjima, pogotovo u području ICT-a. Jedan od uvjeta za dobivanje novca kroz ovaj program je bio da poduzetnici moraju zaposliti najmanje jednu osobu. Tako je, zahvaljujući njemu, u protekle 4 godine broj novozaposlenih u Splitsko-dalmatinskoj županiji porastao za njih 750. Nakon nekoliko mjeseci intenzivnih radova na rekonstrukciji bazena u sisačkom naselju Caprag, koji je gotovo 10 godina stajao zapušten i devastiran, otvoren je novouređeni kompleks bazena. Projekt je to koji su Siščani dugo čekali, pogotovo stanovnici Capraga, koji su godinama ljeta rado provodili upravo na tim bazenima. Kompleks bazena u sisačkom naselju Caprag ponovno sjaji, sada još i ljepšim sjajem, a na raspolaganju je svim Siščanima.
Na uporabu građanima simboličnim presjecanjem vrpce predala ga je gradonačelnica. Bio je dugačak put od pregovora oko rješavanja imovinsko-pravnih poslova, vraćanja dakle u gradsko vlasništvo, zatim raspisivanje natječaja, ključ u ruke, radovi, problemi. Drago mi je da smo na kraju ipak uspjeli, drago mi je da će tu ne samo građani nego i vaterpolisti i plivački klub imati mogućnosti održavanja i natjecanja. Na bazenima je obnovljena školjka velikog olimpijskog bazena kao i postojeći mali bazen, no napravljen je još jedan bazen manjih dimenzija za djecu. Uz novu stojarnicu postavljene su nove ploče oko bazena, na tartan podlogu postavljena je velika sprava za djecu u obliku broda i uređen je okoliš. Tu su i novi sanitarni čvorovi i svlačionice. Cijela investicija, dakle sve skupa, od kupnje zemljišta, kompletne dokumentacije i izvođenje radova je 8 milijuna kuna. To je dakle i samo zemljište koje je negdje blizu 2 milijuna kuna i dokumentacija i samo izvođenje radova. Iako put do realizacije ovog projekta nije bio lak, on je još jedan od dokaza kako građani naselja Caprag nisu zaboravljeni. Caprag nije i ne smije biti zaboravljen i vidite i po broju ljudi, a vidjet ćete i tijekom sljedećih dana da itekako ima interesenata za ove bazene. Nakon današnjeg cjelodnevnog programa na bazenu, ali i besplatnog kupanja, bazen ostaje na raspolaganju Siščanima za sport i rekreaciju uz simboličnu cijenu ulaznice od 10 kuna za djecu te 20 za odrasle. Dalmacija i Mediteran nepresušno su vrelo nadahnuća brojnim umjetnicima, no na poseban način ti su motivi inspirirali velikog splitskog umjetnika Vaska Lipovca. Njegovu izložbu naziva More, ljudi i obale. Od sutra pa sve do početka listopada možete razgledati u predvorju hotela u Podstrani. Umjetnost i autentičnost oduvijek su privlačili pažnju i ostavljali u nasljeđe djela neprocjenjive vrijednosti. Da hrvatska scena po pitanju vrsnih umjetnika nimalo ne zaostaje za svjetskom, dokazuje nova izložba ateljeja Vaska Lipovca. Na jednom mjestu Lipovac objedinjuje tradiciju i suvremenost u svom prepoznatljivom morskom izričaju. Izložba će se moći pogledati sve do 1. listopada u foajeu hotela visoke kategorije u Podstrani. Otvara se izložba grafika. To je recimo prvi put da se tako na jednom mjestu smo okupili grafike koje su nastale uglavnom nakon 90. godina sa ovim karakterističnim motivima mora i mornara po kojima je široj publici Vasko Lipovac vjerojatno najprepoznatljiviji recimo. Fundus ateljeja čini oko 1000 skulptura, više stotina slika, više od 2000 crteža, stotine skica, studija i modela nastalih od vremena studija do posljednjih dana života, što sve zajedno čini reprezentativan kronološki presjek njegovog ukupnog stvaralaštva. Nekoć je monumentalna skulptura, poznato plavo stablo, krasilo križanje u neposrednoj blizini ateljeja slavnog umjetnika. Bila je to prva javna skulptura lišena ideološkog i političkog predznaka, a demontirana je za potrebe pripreme gradilišta za izgradnju trgovačkog centra. Pa naravno, uvijek postoji nekakva nada. Mislim, to je, jako mi je žao zbog toga, to je bila jedna jako dobra inicijativa. Taj proces u kojem je nastalo to plavo stablo je bio krasan i čekamo u skladištu koje je cestara, čeka jednu novu priliku, nadam se uskoro. Atelje se priprema i za retrospektivu u zagrebačkim Klovićevim dvorima. Najnovija izložba grafika donosi elemente Dalmacije i Mediterana, prepoznatljive boje i pejzaže, te zaziva da ju doživite ne samo osjetom vida, već i vlastitom maštom. Bol na Braču bit će domaćin vrhunskom profesionalnom ženskom tenisu. Jedini WTA turnir u ovom dijelu Europe bit će održan od 5. do 11. lipnja. Provjerili smo jesu li organizatori spremni za ovaj veliki sportski događaj. Za WTA turnir u Bolu s nagradnim fondom od 125.000 dolara, kojeg prati milijardu ljudi u svijetu, sve spremno. Na Brač dolazi čak 15 igračica iz top 100, što se nikada nije dogodilo na turnirima iz ove serije. Razlog tomu vjerojatno leži u činjenici da je prošlogodišnji bolski WTA proglašen najbolje organiziranim u ovoj kategoriji na svijetu. Kada su to destinacije kao što je Honolulu, na primjer, koji ima turnir ove kategorije, to je najveći event u teniski na Havajima, a mi napravimo nešto bolje nego Havaji, to je onako, jedan zaista, moram priznat, ogroman značaj kada dobijem to priznanje u New Yorku i budu prisutne i sve tenisačice i Boris Becker i Novak Djokovic na tom, neko dodijeli, to zaista puno znači.
Kako se VTO Bolu izvrsno uklapa u strategiju razvoja hrvatskog turizma, potvrdio je Ivo Bašić, glavni tajnik u Ministarstvu turizma. Kada govorimo o ovakvim događanjima, definitivno sport i turizam su u sve snažnijoj sinergiji. Rekao bih da tu itekako ima puno prostora za daljne iskorake. Mi smo i kroz naš strateški dokument istaknuli ovakav proizvod koji će biti definitivno u fokusu do 2020. godine i u ovoj nekakvoj, ja bih rekao, suradnji i sinergiji između sporta i turizma puno očekujemo. I dok su organizatori turnira lani muku mučili sa zatvaranjem financijske konstrukcije te se turnir sveo na dobru volju i donacije, ove godine sponzori će pokriti sve troškove. Mi smo mala destinacija, značajna po vrijednostima, po kvaliteti, po uvjetima onima koji smo sve potvrdili, ali novac je uvijek problem. Organizator turnira za iduću godinu najavljuje još glamurozniju feštu, a već 2019. VTA iz Bola na Braču mogao bi ući u kategoriju od 300.000 dolara. Pozitivča dana je Kristina Ikić-Baničeć, gradonačelnica Siska. Naselje Caprag u Sisku ponovno ima bazene. Nakon što su bazeni godinama zjapili zapušteni i devastirani, grad ih je kupio za nešto više od 1 milijun kuna, te uložio još 5 milijuna kuna. Uz postojeća dva bazena izgrađen je i još jedan za najmlađe kupače. Kupanje je već moguće, bazeni su i grijani, a cijena ulaznice je 20 kuna za odrasle i 10 kuna za djecu. Sisak od danas ima dva olimpijska bazena koji zadovoljavaju sve standarde. Jedan zatvoreni i drugi otvoreni. Otvoren je i kafić, svlačionice i sanitarni čvorovi, kao i dječje igralište, kazala je gradonačelnica Siska i dodala kako će biti uređen i okoliš. Projekt je to koji su Siščani dugo čekali. Negativac dana je načelnik općine Čaglin Dalibor Bardač. Čaglin je općina nedaleko od Požege, a žitelja je sve manje. U selu Jasik u Čaglinskoj općini na obroncima Krndije, 20 km istočno od Požege, više nema žive duše. Prema posljednjem popisu iz 2011. godine u selu su živjele još samo dvije bake. U posljednjih 10 godina one su bile jedini mještani. Danas više nema ni njih. Svakodnevno ondje zalazi samo poljoprivrednik iz susjednog Milanuga, koji u Jasiku ima farmu krava. Iako velik broj sela u cijeloj Hrvatskoj propada zbog nedostatka posla, načelnik Bardač kazao je kako ne postoji neko posebno objašnjenje za odlazak mještana. Broj stanovnika drastično se smanjio u gotovo svim selima Čaglinskog kraja, a općina je godinama bila sustavno zapuštena. Upravo bi čelni čovjek općine trebao poduzeti sve mjere koje bi zadržale žitelje u svojim selima, a ne upirati prstima u bivšu vlast. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Pratite nas na Facebook stranici te na portalu Mreže TV. Ostanite uz naš program, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri. Sutra će na kopnenom području biti sunčano, ponegdje s malom naoblakom i toplije. Na sjevernom će Jadranu prevladavati sunčano, navečer se očekuje porast na oblake. U Dalmaciji će sutra biti sunčano i vedro, ponegdje će biti male naoblake. Vjetar na kopnu slab do umjeren jugozapadni i jugoistočni, na Jadranu će zapuhati umjereno jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnenom području bit će do 13, a najviša dnevna do 28 Celzijevih stupnjeva. Na sjevernom Jadranu jutarnja temperatura zraka bit će do 16, a najviša dnevna do 26 Celzijevih stupnjeva. U Dalmaciji će jutarnja temperatura zraka biti od 10 do 19, a najviša dnevna do 27 Celzijevih stupnjeva.